danas, dakle, povjerenstvo je počelo prije dva tjedna s edukacijama, dakle, idemo po svim županijama, pa tako smo sada i u gradu Zagrebu, s obzirom da imamo novi zakon, jako veliki broj novih obveznika koji zapravo su prvi put postali obveznici, imaju jako puno pitanja. Mislimo da je ovo najbolji način zapravo da im priđemo na neki način, pogotovo evo danas ste imali članak u Večernjem listu, ravnatelji zdravstvenih ustanova su, na primjer, novi obveznici, imaju jako puno pitanja, jako puno problema. I to je to, danas ćemo u nekih sat i pol pokušat dati nekakve osnove našeg zakona, odgovarati na pitanja i nadamo se da ćemo se na taj način približiti njihove obveze koje su ih zatekle na Božić prošle godine. Mi smo danas došli na edukaciju koju organizira Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa, s obzirom da ista edukacija ide po svim županijama, znači da grad Zagreb ima i taj status. Danas će na ovoj edukaciji sudjelovati svi novi, znači uz nas koji smo dužnosnici već od prije po starom zakonu o sprječavanju sukoba interesa, to sam ja i moji zamjenici. Po novom zakonu o sprječavanju sukoba interesa su to sada i članovi uprava trgovačkih društava u vlasništvu grada Zagreba, ali isto tako i uprava tvrtke kćer poduzeća koji su u vlasništvu grada Zagreba, ravnatelji zdravstvenih ustanova, ravnatelji ustanova koji se bave zaštitom prirode, tako da evo danas smo došli na ovu edukaciju da na neki način to i podržimo s druge strane i s treće strane naravno da oni koji su posebno nove dužnosnice dobiju sve odgovore na svoje pitanja vezano za popunjanje imovinske kartice i sve ono što bi je mogao predstaviti sukob interesa i kako da se to spriječi, najbolje naravno prevenirati da se to uopće dogodi.